Dobar dan svima, Neo Inspektor Nikon ovdje i danas smo donosili na sata u Rusijsku izvedbu 1.6 TDI NY. Iz opreme možemo izdvojiti prednja LED svjetla, prednji parking senzor i svjetla za maglu, aluminijski set naplataka na ljetnim gumama u dobrom stanju, tonirano staklo, panoramski krov, stražnja LED svjetla, stražnje parking senzore, kuku za vuču mehaničku, te kameru za parkiranje sa krivenom uznanom. Vozilo u poprilično dobrom stanju, estetski, pogotovo s obzirom na kilometre. Premjerili smo ga naravno mjeračem za lak, utvrdili da je u prvom laku, tako da ne možemo nikakve probleme naglasiti. I isto tako smo ga pregledali sa uređajem za dijagnostiku, te nismo primijetili ni na tom području nekih problema. Što se tiče unutrašnje opreme, imamo kožni paket sjedala, prednje sjedala podesiva po visini, prednji te stražnji naslon za ruku, multifunkcionalni kožni upravljač, airline sportski sa ravnim dnom, trozonski automatski klima uređaj sa grijanjem sjedala. Sad ćemo pogledati s druge strane. Zatim imamo elektronski preklopive retrovizore, adaptivni tempomat, naravno automatska LED svjetla, digitalni kokpit s mogućnošću promjene prikaza, te imamo 8-inčni navigacijski uređaj sa podrškom za Android Auto i iPhone CarPlay. Prikaz karte se može mijenjati da li da bude prikazano na multimediji ili na virtualnom kokpitu. S obzirom na kilometre, samo tragovi trošenja iznutra, ništa više, ništa nismo primijetili da je pokidano ili neispravno. Vozilo radi dobro, kako u leru, tako i prilikom vožnje. A od danas je dostupno na nekoj platformi, te se naravno može financirati putem leasinga ukoliko želite, a mi vas dočekujemo na prvoj vožnji da vam ga pomijemo. Hvala, lijepo pozdrav.